Popularni proizvod Nevtang, prilagođeni dijelovi hladnog smjera. Visoku učinkovitost proizvodnje i imaju zanatske standarde kvalitete. Može se koristiti u namještaju, automobilima i bilo kojim drugim strojevima. Naš postupak uključuje hladno kretanje, trljanje zuba i pocinčavanje. S nježnom završnom obradom od CNC strojeva. Pozdravlja se drugačija vrsta prilagodbe. Također možemo poduzeti postupke montaže. I sa 100 podijeljen inspekcijom proizvoda. I ručno i automatski. Možemo ispuniti većinu zahtjeva za točnost. Osiguravamo čisto i uredno radno mjesto za inspekciju. Kao dobavljač za velika japanska poduzeća, Nevtang također ima kupce iz preko 100 zemalja i regija. Čekamo vaš upit.